Poštovani gledatelji, želimo vam dobro večer. Gledate emisiju Mirakul televizije Jadran. Na početku smo mjeseca ožujka i kao i svak mjeseca, tako i ovoga, s nestrpljenjem očekujemo našeg večerašnjeg gosta koji je tu samo u studiju. Radi njegovog mjesečnog komentara, meni je čast i zadovoljstvo pozdraviti gospodina Hrvoja Marušića, našeg gosta, komentatora, samo večeras ovdje u studiju. Ja vam želim dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, pozdrav svim gledateljima TV Jadran i emisije Mirakul. Drago mi je da uvijek nađete prostora i vremena za nas, s obzirom na vaš veliki angažman koji imate, amo to slobom reći, na sve strane. Sve teže i teže. Sve teže i teže, ali imate vi energije. Vi ste dio one generacije koja zapravo sada može dati najviše i vi to zapravo dajete. Viđeni ste jučer, ako tako mogu reći, na, i od tud bi krenuo, zapravo na jednom vrlo impozantnom i ozbiljnom skupu koji je bio u priličnom Zagrebu u hotelu Westin. Dakle, radi se o projekciji Hrvatske Evropske unije, dakle gospodarskoj projekciji za 2015. period 2015-2020. godina. Organizirali se Evropska komisija, zaklada Hrvatskog zavjeta i u suradnji sa njemačkim partnerima, sa Bavarskim institutom. Kakav je vaš dojam tog skupa energije koja se zapravo već po treći put ponavlja u zadnjih 15 mjeseci u organizaciji tih institucija, a koje zapravo na neki način su, ako tako mogu reći, ozbiljno shvatili krizu, gospodarsku krizu u kojoj se Hrvatska nalazi i traže rješenja? Pa ovo nije prvi put da se organizira ovakav skup. Dakle, ja sam na svima do sada sudjelovao u ovom prošlom razdoblju. Broj ljudi koji je bio u velikoj dvorani hotela Westin u Zagrebu, profil ljudi koji je bio, dakle, od vodećih hrvatskih gospodarstvenika, analitičara, ljudi koji se bave gospodarstvom, koji imaju šta o gospodarstvu reći, od stranih partnera koji su tu bili, način na koji je sve to skupa prikazano uistinu daje nadu i onima koji nisu duboko upućeni u to da se događa nešto dobro, da se napokon događa nešto studiozno, nešto ozbiljno, nešto konkretno, nešto što nije stihijski, nešto što nije prazna priča, nešto u što su uključeni mnogi, rekao bi, svi oni koji mogu dati svoj obol budućem boljitku Republike Hrvatske, poglavito u gospodarstvu. Dakle, taj skup je pokazao jednu ozbiljnost, taj skup je pokazao jednu volju, želju i htjenje, jedno veliko htjenje ljudi da pokrenu Hrvatsku iz gospodarskog mrtvila, iz gospodarske depresije, iz krize upravljanja, iz moralne krize. Jednostavno, ovo što se sada događa, Hrvati ne zaslužuju. To nije hrvatska stvarnost, to ne smije biti hrvatska stvarnost, nažalost sada je, ali neće još dugo. I to je jednostavno jedan skup koji daje nadu. Krenemo zapravo malo u analizu toga što je jučer rečeno, jer to zaista nešto što je stvarno važno i to je jedan događaj koji, eto, ne možemo ostaviti tek tako da prođe. Naime, između ostali bila je gošća, to moramo primijetiti, bila je gošća i predsjednica Republike, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. Ona je dala vrlo jasan stav. Taj govor se očekivao, ona je zapravo rekla da je ona otvorena prema svim inicijativama, dakle nije samo prema toj inicijativi, nego prema svim inicijativama. Ona je predsjednica svih Hrvata, ona nije prema svim inicijativama. I ona je, tu je zapravo u tom kontekstu je govorio i predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, gospodin Tomislav Karamarko, koji je vrlo jasno rekao da nije zadovoljan sa gospodarskim rastom 0,2, 0,5 ili 1% i da je više nedopustivo nakon 6 godina da Hrvatska bude na evropskom dnu gospodarskom, da je to jednostavno nešto što se treba preokrenuti. Kako ste vi zapravo reagirali na te izjave koje su stigle i od predsjednice i od lidera oporbe, gospodina Karamarka? Evo, predsjednica je po ko zna koji put ponovo rekla, pruža ruku svima, daje mogućnost svima, neke pozovu na jedan skup o gospodarstvu, gdje će se govoriti o gospodarskim temama, gdje će eminentni stručnjaci govoriti o planovima, programima razvoja hrvatskog gospodarstva. Hrvatska demokratska zajednica je to iskoristila na najbolji mogući način i javnosti predstavila
dijelove, segmente, smjernice svoga programa, dok evo vidimo da iz drugih stranaka, a naročito, poglavito rekao bih, iz vladajuće koalicije, dakle, mediji se cijelo vrijeme bave kad će HDZ objaviti svoj program. Pa objavit će ga onda kad HDZ-u i kad čelništvu HDZ-a to bude odgovaralo, kad procijene da je pravi trenutak i naravno da će to biti vezano uz datum objavljivanja izbora. I to je, dakle, stvar isključivo predsjedništva stranke. Niko drugi ne može izmust, da tako kažem, iz bilo kojega člana stranke, bilo kojega odbora ili zajednice stranke, nekakvu drugu informaciju, jer je dogovor da se to napravi tako. Prema tome, onog trenutka kad se objave rezultati, kad se objavi datum izbora, tad će čelništvo stranke odlučiti kako, na koji način, kada i gdje će izaći sa kompletnim gotovim programom. To je jednostavno stvar, dakle, dogovora. A šta se vladajućih sada tiče, niko ne spominje njihov program. Niko ne spominje njihov plan 21. Niko ne spominje da su oni trenutno na vlasti. A svi se bave HDZ-ovim programom, svi bi htjeli čuti HDZ-ov program. Šta je sa planom 21? Šta je ostvareno iz plana 21? Šta je u planu 21 pisalo šta će biti u četvrtoj završnoj godini mandata? O tome niko ne govori. Vrlo interesantno, jel? Nije se ostvarilo ništa. Odnosno, jednostavno, Hrvatska je gospodarski toliko potonula da će biti vrlo, vrlo zahtjevno, naporno je vratiti na ono vrijeme koje oni zovu da im je Hrvatska ostavljena u neredu. Tad je BDP rastao. Za vrijeme rata 1994. godine Hrvatska je imala financijski suficit. A danas je gdje? 12 kvartala u padu, 13 i 0,3 u rastu. Nije 0,3 u rastu. 0,3 je u rastu zbog statistike. 0,3 je u rastu jer se drugčije bilježe određeni podaci ulaskom u Evropsku uniju. Ali nekim bude tih 0,3%. Ali ne njima, nego to je nama. Protiv sam onoga što Milanović radi, mi ili oni. Zajednica poduzetnika i obrtnika koja je pod kapom HDZ-a, ali koja ima potpunu autonomiju rada, koja u svoje redove prima sve. Ja nikad neću reći ovaj poduzetnik je u HDZ-u, ovaj je u SDP-u, ovaj je, ne znam, u HČSP-u, HNS-u. Ne. On je poduzetnik i on ima pravo na rad, on ima ustavno zajamčeno pravo na rad. Njemu treba stvoriti pozitivno, kvalitetno gospodarsko okružje u kojem će moći djelovati, zapošljavati ljude i stvarati nove vrijednosti. Prema tome, mi dijelom pokazujemo uporno da se ne želimo dijeliti, da želimo da svi Hrvati budu pod jednom kapom, da nam je Hrvatska domovina i da je želimo napraviti što boljom. Kod nas nema mi ili oni. Tako da tih 0,3. Nije njihovo, to je i naše. Ali, nažalost, toga nema. To je jedna na papiru napravljena fikcija koja je, eto tako se sad statistički gleda. Opet kažem pod pretpostavkom i da je. Mi moramo imati rast od 3-4% da bi bili na nuli. Jer je godišnja inflacija veća od toga. Prema tome, govoriti o 0,3 da se nešto pomaklo i da se nešto dogodilo, pa mislim, to stvarno ne možete pričati djeci u vrtiću, a kamoli ozbiljnim ljudima koji se bave poduzetništvom ili gospodarstvom u bilo kom smislu. Da, zapravo, kada govorite o ovom kontekstu programa Hrvatske demokratske zajednice, jel, koja zapravo reflektira na to da bude stožerna politika koja će se stavljati iduću vladu, dakle, to je njena refleksija koju ona želi. I sami ste rekli da se negdje u javnosti komentira kako Hrvatska demokratska zajednica nije iznijela svoj gospodarski program, no zapravo kao da se preskače jedna činjenica koja je jučer bila vrlo jasno i transparentno rečena. Naime, sam predsjednik stranke, gospodin Karamarko, vrlo jasno, nedvosmisleno u jednom trenutku svog govora kaže: prvo i osnovno što želim i na čemu se sve temelji je investicije. Dakle, on cijelo vrijeme govori o investicijama kao nečemu što Hrvatsku izvlači iz krize uz
veliku koncentraciju govora na poduzetništvo i rastrečenje svih davanja koje idu na poduzetništvo. Tu se nadovezala predsjednica. Pa želim da zapravo to prokomentirate. Govori se nema programa, ali zapravo to je osnov programa. Ma, to je temelj programa. To je temelj programa iz razloga što je valjda, reću svima, ali nažalost još uvijek nije svima, naročito ne našoj vladi, jasno da Hrvatsku može pokrenuti jedino gospodarski zamah. Može je pokrenuti poduzetništvo, može je pokrenuti zapošljavanje, može je pokrenuti jedan novi val, novi ciklus gospodarskog zamaha. Zato treba stvoriti preduvjete. Treba napraviti normalnu poreznu politiku. Trebamo imati ministra financija koji nije knjigovođa, koji nije blagajnik, koji na kraju dana, tjedna, mjeseca zbraja nekakve brojeve i kaže sad smo u plusu ili minusu. Moramo imati čovjeka koji je strateg, koji zna u poreznoj politici ako danas donese tu mjeru šta ga čeka za 5 godina, za 10 godina. Ne može se porezna politika i zakoni u poreznoj politici što se gospodarstva tiče mijenjati petkom. Ovi to rade. Ovi dignu porez, smanje porez 2% pa ga vrate na plus 2% porez PDV u turizmu. Sa 10% dignu na 13%. I onda kaže, pa mi smo samo 3% digli porez. Pa vi ste porez digli 30%. Od osnovice 10% vi ste išli na 13%. To je 30% od 10%. Dakle, oni dignu porez za 30% i nikome ništa. Kaže, i to u sred sezone. Pa to može raditi jedino čovjek koji radi protiv interesa hrvatskog gospodarstva. Ništa drugo se tu ne može reći. Ili apsolutno nema pojma o čemu se tu radi. Prema tome, ova vlada ničim nije pokazala da išta razumije u tržišnom gospodarstvu. Jednostavno, mora doći nova vlada koja će shvatiti da je gospodarski zamah u poduzetništvu, investicijama, zapošljavanju. I da 80% hrvatskog gospodarstva, realnog sektora, mora biti postavljeno na poduzetništvu i obrtništvu. Nama nije cilj imati u Hrvatskoj 50-15 velikih ogromnih firmi, mastodonata, koji će dalje upravljati sa svim resursima u Hrvatskoj. Moja ideja i moja je teorija da jako puno malih poduzetnika i obrtnika i njihovih djelatnika koji su praktički partneri u tom poslu, da jednostavno budu ti koji će biti motor razvoja budućeg hrvatskog gospodarskog društva. To u ovom planu i programu piše, to bi tako trebalo biti. I ja sam duboko uvjeren i siguran da će to biti tako, inače se svega ovoga sigurno ne bi prihvaćao, ne bi toliko radio oko toga, ne bi se trudio, ali ovo je trenutak u kojem treba uistinu stat ponovo na branik domovine, što je rekao predsjednik Karamarko, čeka nas novi domovinski rat. Odmah su neki to protumačili, Karamarko poziva na ustanak. Da. I poziva na ustanak i svi mi pozivamo na ustanak za boljitak i za rad, red i disciplinu u hrvatskom gospodarstvu. Jer jedino gospodarstvo nas može izvući iz krize. Ne mogu krediti, ne može javni sektor, nego jedino realni rast realnog sektora, gospodarstva i novo zapošljavanje. To je ono što nam treba, to je ono što će biti i to je ono što će nas u finalu spasiti od ove situacije. Upravo što ste rekli, zapravo su naglašavali na skupu i predstavnici IFO instituta iz Minhena, dakle bavarski konsultanti. Ja bih samo primijetio ono što ste rekli na početku, nije to biti stranački skup, to je bilo strahovito puno ljudi s ekonomskog fakulteta, iz društva ekonomista, hrvatskih stručnjaka. Treba naglasiti isto tako da su bili i predstavnici, da je bio bivši zamjenik premijera Slovačke republike, koji je zapravo donio iskustva zemlje koja ima i tekako visok gospodarski rast. Dakle, bilo je tu jako puno zanimljivih, interesantnih ljudi koji su jučer govorili. Naravno, malicioznost u medijima se također pojavila, određenom dijelu medija, određenom dijelu javnosti, pa i politike koja govori kako, eto, HDZ to organizira jer nije sposoban sam napraviti gospodarski program, pa onda traži da mu neko drugi to napravi, na primjer, taj institut iz Bavarske. Kako to komentirate?
To su toliko niski udarci, jadni, ako nemaju što reći, nekad bi bilo bolje da šute nego da se blamiraju tako. Jer ako u 25 godina nismo uspjeli svi skupa napraviti nešto puno bolje od ovoga što sada imamo, mislim da apsolutno nije sramota, ni grijeh, učit od boljih, pitat bolje, pitat one koji gospodarsku krizu zadnjih 6 godina praktički i teoretski nisu ni osjetili, koji su opstali na razini koji su bili prije krize. Govoriti o njemačkom gospodarstvu, poglavito bavarskom gospodarstvu, je potpuno bespredmetno, jer to bi moglo biti primjer mnogima, a nama je i mi se toga ne sramimo. München, Bavarska je država u kojoj itekako gospodarstvo funkcionira. Prema tome, za razliku od stranke na vlasti i SDP-a koji angažira strane PR agencije za buduće izbore, kako bi mogli hrvatskom narodu uljepšati sliku tragedije, o našem trošku, našem novcu, naravno. Druga strana, oporba, angažira najpoznatiji Evropski ekonomski institut kako bi pomogli Hrvatsku izvući iz krize. Dakle, to je evidentna razlika u pogledima na budućnost Hrvatske. Sadašnja vlada po svaku cijenu želi zadržati vlast. To bi značilo gospodarsko potonuće Hrvatske definitivno. Oni su spremni tu na sve, pa kaže ni plaćati strane PR agencije za ogromne novce kako bi uljepšali sliku propasti. A druga strana, oporba na čelu sa HDZ-om, angažira kvalitetne ljude, vrhunske, svjetske, gospodarske eksperte koji su se spremni uhvatiti u koštac zajedno s nama kako bi ovu državu napokon izvukli iz krize, jer i poduzetnici, i radnici, i ovaj narod, svi mi skupa to zaslužujemo. Premijer Milanović je zapravo od nove godine negdje otprilike povukao nekoliko poteza koji se u javnosti percipiraju na neki način kao i potezi koji su dio jedne populističke retorike ili populističkog pristupa. Počnemo samo od franka, dakle od reakcije prema problemu sa švicarskim frankom, pa preko ove priče oko oslobađanja, odugovanja ljudi koji su socijalno najugroženiji itd. Je li zapravo došlo do nekakve promjene uopće u politici vlade koja je sada senzibilnija prema ljudima, prema građanima, prema svima koji loše žive? I je li to zapravo refleksija nekakvih novih vjetrova u gospodarskoj politici Milanovićeve vlade, ili je to samo zapravo jedna šminka stanja koje nije dobra? Kako zapravo komentirate? Meni je jako teško uopće pričati o potezima ove vlade, bilo kojeg resornog ministra, a poglavito gospodina Milanovića, jer tu ima toliko nerezonskih poteza. Njihov grijeh nečinjenja je toliki da je to na razini ludila. Ko se razumije malo u gospodarstvo, poduzetništvo, obrtništvo, ko je ikad bio privatni poduzetnik na bilo kojoj razini, na bilo koji način, taj će vidjeti da u prošle tri godine je realni sektor, dakle onaj koji bi trebao iznijeti teret razvoja Hrvatske države, potpuno osiromašen, marginaliziran, desetkovan, kao u vrijeme najgorega rata. I zato ću ponovo ponoviti, kad se spominje rat, kad je predsjednik Karamarko spominjao rat, radi se o ratu stvarno za svako radno mjesto, za svakog poduzetnika, za svaki žiro račun aktivni da postane još jači, još bolje. Ono što je hrvatski bojovnik bio u ratu, to u sljedećoj fazi našeg mira mora biti hrvatski poduzetnik. Prema tome, to je ono što moramo napraviti. Moramo zbiti redove, moramo reći idemo naprijed, idemo napraviti ono što znamo da možemo, što znamo da nas pripada, znamo da je naše, i mi svi skupa ne zaslužujemo ovakav život, ne zaslužujemo da nam premijer kaže Hrvatska se mora pomiriti s tim da je siromašna zemlja. Taj premijer, da je to bilo gdje u svijetu rekao, pa i ne znam, u nekim zemljama gdje nema veze ništa s ničim, nakon toga bi ga mediji, ako niko drugo, razapeli i rekli pa kako možeš
tumači tako svom narodu uz ovakve resurse kakve mi imamo, reći da se Hrvati moraju pomiriti s tim da je Hrvatska siromašna zemlja. Pa uz ovakvu vladu sljedeće 4 godine mi bi pasli travu, vjerovatno. A ni trave ne bi više bilo. Tako da jednostavno njegove komentare i njegove pošalice ili kako to već zvat, komentirati, meni je to ispod razine, ne bi uopće se upuštao. Ono što želim da prokomentirate je zapravo nešto što će sigurno značiti političku 2015. godinu, a to je odnos između novo izabrane predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović i premijera Milanovića u njegovoj 4. godini mandata. Sigurno da će taj odnos itekako imati utjecaja i na predstojeće parlamentarne izbore, ali i na funkcioniranje zapravo vlasti u samoj zemlji. Kako vi gledate na taj odnos i kako mislite da će se taj odnos razvijati, pogotovo s obzirom na kontekst koji je predsjednica nametnula još za vrijeme kampanje, a to je da insistira na tematskoj sjednici vlade vezane za gospodarstvo i gospodarsko stanje u Hrvatskoj. Koliko vidim, evo već 3 tjedna je predsjednica, dakle, aktivno u funkciji predsjednice, a još nije stigao direktan poziv na sjednicu vlade koju ona zapravo zatražila i očekuje. Unutar svojih ustavnih ovlasti. Pa, premijer Milanović je ta osoba koja nameće podjele, koja nameće sukobe, koja silom pokušava podijeliti hrvatski narod. Dakle, oni rade ono u biti za što optužuju oporbu. Oporba pokušava pomiriti situaciju, oporba pokušava okupiti sve pametne ljude na okup i reći idemo se boriti za bolju Hrvatsku na sve moguće načine. Milanović to ne prihvaća, njega bolja Hrvatska ne zanima, njega zanima njegov status, njegovo mjesto i njegovih najbližih suradnika. Boljitak Hrvatske, da ga je zanimao u prošle 3 godine, imao je mogućnosti, vremena, resursa i svega skupa da nešto napravi, nije napravio ništa, to govore činjenice, to ja samo prenosim. Prema tome, govoriti o njegovom odnosu sa predsjednicom možemo na isti taj način. Dakle, on jednostavno ne želi nikakvu praktičnu komunikaciju, ne želi da neko vidi sa strane, naročito s te pozicije predsjednice, koliko su oni loši, slabi, nikakvi, neorganizirani, gdje svaki ministar vuče na svoju stranu, onaj potpisuje ugovore za naftu, onaj o Slavoniji priča, ne zna šta priča. Sva ministarstva su ko rakova dica, rastrčali su se svi skupa, ja ne znam je li se oni sastaju više uopće na način na koji bi se trebali sastajati, komuniciraju li na pravi način. Prema tome, on da ima čistu savjest, da ima čista posla, on nikad ne bi bio protiv toga. Da pače, ako ništa drugo, džentlmenski kao muškarac, bi čestitao novoj predsjednici i rekao, gospođo predsjednice, čestitam. Hrvatski narod vas izabrao, moj narod vas je izabrao, dakle, ja vas poštujem kao predsjednicu Hrvatske. On to ne može reći, jer on ne može biti, on nije u dubini duše demokrata. On pripada političkoj opciji koja nije demokratska. Oni su totalitarni sljednici jedne totalitarne komunističke partije i oni se, nažalost, dan danas tako ponašaju. Njima je demokracija jednostavno jedan pojam koji njima nije usađen u genetski kod i oni ga kao takvoga ne prihvaćaju. I ja ne vjerujem da će doći do ikakve kvalitetnije suradnje između predsjednice i premijera, jer jednostavno premijer to niti želi, niti hoće, niti njegov jednostavno mentalni sklop to ne prihvaća. I to je nama problem, Hrvatima problem, ali ja se nadam, nijedna sila do vijeka, duga mračna noć će brzo završiti. Jedan tračak svjetlosti veliki se pojavio kad smo dobili hrvatsku predsjednicu. Obzor se otvorio, svitanje je tu, parlamentarni izbori su ti koji moraju dovesti stvari na svoje mjesto i totalitarizmu u Hrvatskoj i jednoumlju, odnosno bezumlju, dogovornoj ekonomiji, gospodarskoj propasti jedan put zauvijek reći laku noć. Dakle, Hrvatska je jedina zemlja u Europi u kojoj su sljednici komunističke partije na vlasti. To je nevjerovatan podatak, to u Europi isto teško prihvaćaju da je tako, međutim, grešaka je bilo i s ove strane, apsolutno niko ih ne spori.
međutim treba imati hrabrosti i snage i te svoje greške priznat, promijeniti način rada i jednostavno krenuti dalje, krenuti skoro pa iz početka, jer mi se nalazimo na gospodarskom dnu, a gospodarstvo je jedino ono što nas može izvući iz ove krize. Kada već govorimo i spominjamo predsjednicu, možda je bilo loše da prokomentirate i stanje, odnosno situaciju, zapravo dva konteksta vezano za bivšeg predsjednika. Naime, bivši predsjednik je zadnja dva dana svog mandata podijelio niz odlikovanja, to je jedna od tema koja je upravo sad aktualna, a između ostalog odlikovao je redom i svoje savjetnike. Oni su dobili odlikovanje, to je jedna stvar. Druga stvar, bivši predsjednik je rekao da se vraća na pravni fakultet, a ipak je odlučio možda otići u drugom pravcu i zadržati plaću narednih godina dana koja mu po zakonu pripada. Kako to zapravo komentirate? Pa evo, kad tad svi pokažu pravo lice. Pa tako i predsjednik, bivši Josipović, za kojeg su govorili, pa on je baš simpatičan, pa on je drag gospon, pa on svira klavir, ne i tako, sve skupa. Sam ja to sluša kad bi išao okoli, čudija se ljudima zašto to govore, ne vide širi kontekst priče. Sad je pokazao svoje pravo lice. Dakle, opet, pripadnika jedne te partije koja ga je iznjedrila i izbacila na mjesto predsjednika zahvaljujući greškama iz prošlosti jedne hrvatske prave opcije. On im je okrenuo leđa čim mu se ukazala prilika. Dakle, jednostavno bez iti malo lojalnosti, bez iti malo reda, bez iti malo pristojnosti, rekao bi, i političke i ljudske, Tome Milanoviću koji mu je držao skale dok je ovaj radio šta je radio, jednostavno mu je okrenio leđa u javnosti, ga ismija ga je praktički i rekao je da u takav SDP on uopće ne mora ući jer da SDP radi loše. To svi mi znamo da radi SDP loše. Sve to što je Josipović rekao je točno. Ali do jučer je to nije bilo tako, to nije govorio. Ja ovo što govorim, govorim 30 godina. Ne mogu govoriti danas jedno, prekjučer drugo, a za tri dana treće. On je dio te priče bio, ta priča ga je stavila na mjesto predsjednika države, a on kad nije uspio, umjesto da bar se povuče, da ništa ne govori iz pristojnosti, on napadne one jer su mu valjda sad svi krivi što on nije predsjednik. Ali evo sad vidimo pravo lice tih ljudi koji su pripadnici te političke opcije, kojima apsolutno ništa nije sveto, jer i ne vjeruju u ništa što je sveto, ni u Boga, ni u državu, ni u obitelj, ništa. Milanović kaže Hrvatska je slučajna država, Hrvatska je nešto što se dogodilo, eto njemu se to dogodilo, a mi smo je željeli stoljećima. Prema tome, ja mislim da je tu sve jasno. Mi se borimo oko gospodarskog plana i programa, radimo ga, kopamo za to, molimo Bavarce, molimo Njemce da nam pomognu, pružili su nam ruku, pomoće nam u tome. To su naši povijesni prirodni saveznici, Austrijanci, Njemci. Jednostavno, mi surađujemo odavno, odavno. Naši ljudi rade gore desetljećima, stoljeće skoro. Prema tome, zna se gdje Hrvatska pripada u red razvijenih srednjoevropskih zemalja s pogledom na Europsku uniju, nikako na nekakav region koji nam se servirao i taj isti Josipović koji nas je i Vesna Pusić i ekipa koji prema Beogradu gledaju kao prema suncu koje izlazi i koje će ih ogrijat i spasit. Upravo suprotno, nama sa istoka nikad ništa lijepo u povijesti nije došlo. Doslovno nikad ništa. Prema tome ne vjerujem ni da u sljedećim godinama hoće sa Srbijom. Mi moramo suradnju imati onakvu kakvu moramo, diplomatsku do određene razine, ali nisam tu za nikakvo bratstvo i jedinstvo, povezivanje u regionu, bilo koga s bilo kim. Mi imamo naš prirodni put u Europu. Oni, ako se žele ukrcati taj vlak, ja im ne bi u tome smetao nikada, ali da bi ušli u taj vlak, moraju dobro očistiti svoje opanke od blata i od onoga što su pokupili putem dok se misle još hoće li s Rusima, hoće li u Europu, gdje će kuće. Ako hoće, ako ispune preduvjete, zašto ne? Znači da su se civilizirali, demokratizirali, da nemaju teritorijalnih pretenzija prema Hrvatskoj. To ni nikad još javno niste rekli. Dvoje četničkih vojvoda su lideri u toj Srbiji.
suradnja s takvom Srbijom, meni osobno, u moje ime osobno govorim, je apsolutno neprihvatljiva, dok Srbiju predsjednik i premijer, dok su im četničke vojvode na te dvije ključne funkcije. Meni je suradnja s njima na bilo kojem polju apsolutno nezamisliva. Diplomacija će sigurno raditi svoje, mora raditi i u redu je da radi. Ja u diplomaciji nisam, niti ću ikad biti, niti mi je to u bilo kakvoj primisli. Govorim kao čovjek, govorim kao Hrvat, govorim kao neko ko ovu domovinu istinski voli, koje generacijama čeka, čija baba i dida su govorili da će Hrvatska biti tad kad dida jedan, nažalost, to nije dočeka nikad, a strada je 45. A evo mi jesmo. I ja imam tri sina i ja želim da žive u uređenoj, lijepoj hrvatskoj demokratskoj državi koja je pripadnik jedne civilizirane Europske unije. Eto ga, malo ste dali i osobnog tača, ali priča vam je zanimljiva. U svakom slučaju, poštovani gledatelji, komentar mjeseca. Gospodin Hrvoje Marušić je s nama, mi ćemo se odmoriti i uskratiti EPP blok. Nakon toga nastavljamo sa vrlo interesantnom temom za koju mi želite sigurno vi što prije dati komentar, a to su naftne bušotine na Jadranu. O tome u nastavku emisije ostanite uz nas. Poštovani gledatelji, komentar mjeseca, naš komentator gospodin Marušić prvi dio emisije posvetio zapravo gospodarskoj situaciji, ocjene gospodarskog stanja kao takvog, ako mogu reći. Ja bih zaključio tu temu s najavom gospodarskog foruma koji će se održati 18. ožujka u hotelu Atrium Spalatom, ako se ne varam. U hotelu Atrium u Splitu, da, je. Informacija je već i otišla pomalo u javnost. U hotelu Atrium u Splitu zajednica poduzetnika i obrtnika Hrvatske demokratske zajednice priprema jedan gospodarski okrugli stol, rekao bi jednu panel raspravu u kojem će biti, na kojoj će biti predsjednici odbora Hrvatske demokratske zajednice za financije, gospodarstvo, obrt i poduzetništvo. Ja kao predsjednik zajednice poduzetnika i obrtnika, naravno, gdje će biti mnogi gospodarstvenici, poduzetnici, gdje jednostavno u jednoj živoj raspravi, diskusiji, prijedlozima, nama je jako, jako bitno čuti prijedloge ljudi. Ova zajednica je zato i osnovana. Po svim županijama osnivamo zajednice. Skoro smo pri kraju sa svim županijama u Hrvatskoj. Prema tome, nama je jako bitna informacija sa terena. Nama je jako bitno da čujemo poduzetnike, gospodarstvenike, ljude koji imaju ideje da otvoreno dođu, kažu, predlože, da se priključe timu, da jednostavno možemo prikupiti šta više informacija sa terena kako bi mogli sve to skupa implementirati u finalni, izbrušeni, krajnji gospodarski program koji bi se u prva tri mjeseca nove vlade definitivno trebao implementirati u javni život, u gospodarske tokove Hrvatske. Stoga će 18. ovoga mjeseca u hotelu Atrium u 18 sati biti jedan gospodarski forum gdje ćemo govoriti o temi gospodarstva, isključivo, dakle, gospodarstvo će biti tema, nikakvih drugih tema neće biti. Ovom prilikom i pozivam sve zainteresirane poduzetnike, a i one ostale, da 18. dođu u hotel Atrium i da daju svoj obol, bilo prisustvom, bilo prijedlogom, bilo pitanjem direktno na forumu, bilo u pisanom obliku, naknadno pitanje ili prijedlog, jer uistinu nam je stalo da dobijemo, kažem, ponavljam to cijelo vrijeme, informacije s terena. Nećemo se ponašati kao neke prethodne vlade koji će ministri samostalno, autonomno zatvoreni svoje kancelarije donositi nekakve odluke, zakone koji kad se provedu u praksi vide da apsolutno ne mogu funkcionirati jer da nije to to. Dakle, ovdje se okrenula pila potpuno naopako, dakle, želimo informacije s terena i onda, naravno, uz jedan dobar filter, ne može sve proći, ne može svaka ideja se niti realizirati. Treba biti utemeljena na zakonu, treba biti utemeljena na nekim pravilima igre.
ali puno toga moramo čuti iz različitih branši. Dakle, poslali smo i ankete svim poduzetnicima s kojima smo u kontaktu, u vezi, dobivamo povratnu informaciju iz tih anketa. Dakle, jednostavno, apsolutno sam siguran da u sljedećem mandatu nove vlade gospodarstvo će biti prva i osnovna tema, jer ako ne pokrenemo gospodarstvo, nema punjenja proračuna, nema zapošljavanja, nema novca za zdravstvo, školstvo, umjetnost, kulturu, infrastrukturu, ništa. To se sve financira iz realnog sektora, iz gospodarstva. Dakle, poduzetnici jedini pune proračun. Oni koji poduzetnike ne vole iz ko zna kojeg razloga, ja ne kažem da su svi poduzetnici ni cvijeće, ni ne znam šta, nažalost nisu, ali institucije moraju raditi svoj posao, što se kaže, i oni koji ne rade kako treba, trebaju za to i odgovarati, ali poduzetništvu kao pojmu treba omogućiti normalan razvoj i treba mu omogućiti da radi. Prema tome, ovaj program će to sigurno napraviti i ovaj forum je sada u Splitu, vjerojatno će takav biti u organizaciji zajednice poduzetnika i u Rijeci, u Osijeku, u nekim drugim gradovima, jer kažem, pardon, cilj nam je dobiti informacije s terena, bitno nam je šta misle ljudi koji proračun pune, a ne samo oni koji od proračuna žive. Gospodine Marušiću, sam cijelo vrijeme govorite približavanje parlamentarnih izbora. To su zapravo najbitniji izbori koji se događaju svako 4 godine. Koliko mi se čini u ovom trenutku, bar prema onome što je do sad bilo u dosadašnjim ciklusima izbora, vaša stranka, Hrvatska demokratska zajednica, ima jedan ozbiljan, veliki koalicijski potencijal, odnosno kapacitet. Sigurno da zapravo i mnogi koji u ovom trenutku nisu u koaliciji, dakle u ovoj stvarno koaliciji koja sada je oko HDZ-a, žele zapravo pristupiti. Je li, recimo, kakva je situacija, evo sad ću vas pitati, vezano uz, recimo, Keruma? Što je s njim? Je li on zapravo može ići s vama? Je li pokazuje tendenciju prema vama? Kako se tu stvari stoje? Evo, recimo, otvorimo tu temu. Pa dobro, evo gledajte, ja kao predsjednik zajednice poduzetnika i obrtnika definitivno nikada nisam ni komentirao, niti sam dio te priče da komentiram koalicije ko s kim kada. O tome odlučuje čelništvo stranke definitivno. Prema tome, hoće li HDZ koalirati sa HSLS-om, HSS-om, HSP-om ili HGS-om, o tome će definitivno odlučiti predsjedništvo stranke, ali ja sam siguran i uvjeren da će predsjedništvo stranke prije toga vidjeti rejtinge tih stranaka, vidjeti javno mnijenje oko tih ljudi koji se nude, pa tako i oko gospodina Keruma koji, ne znam, u statistikama ono što sam ja vidio, ne vidim da mu je rejting njega i njegove stranke uopće izražen u promilima više. Dakle, u svim anketama njega praktički nema. Znači, ne znam koji bi koalicijski benefit bio HDZ-u iz toga kad bi koalirao s Kerumom, ali kažem, odluka definitivno nije na meni. Čak je, evo, ne želim, malo sam je prokomentirao, ali neću ni na čiju stranu tu stat. Meni bi osobno, kao članu, kao građanin na kraju krajeva Republike Hrvatske, koji vjeruje u budućnost HDZ-a kao hrvatske stožerne državotvorne stranke, da okupi šta više kvalitetnih ljudi koji mogu HDZ-u šta više, ne samo HDZ-u. Dakle, HDZ nije cilj, HDZ je sredstvo. HDZ je sredstvo preko kojega treba doći do boljitka u Republici Hrvatskoj. HDZ nikome ne smije biti cilj, definitivno. Dakle, uhljebljenje na neku funkciju ili nešto slično, toga se ja grozim, ježim, to je meni strašno. Tako da, kažem, vjerovatno će predsjedništvo stranke vidjeti nekakve rating liste, vidit će istraživanja koja javnog mijenja i vidit u anketama koliko je čiji predizborni, odnosno potencijal pojedine stranke, na osnovu toga donijeti odluku ko će s tim koalirati. Ja jedino što sad mogu primijetiti da rejting HSS-a, HGS-a,
pardon, HGS-a, dakle, da apsolutno spada u statističku grešku i da on uopće nije relevantan čimbenik na hrvatskoj političkoj sceni. Idemo malo se spustiti do mora. Auto, tako reći. Mislim da je vrijeme za komentar ovih famoznih naftnih platforma i bušenja na Jadranu. Pitanje je, dakle, svi pitanja, hoće li se to dogoditi, kakav stav imamo u tome. Na neki način, u Hrvatskoj kao da ne postoji jasno iskristaliziran stav. Postoje vladajući, odnosno prije svega Ministarstvo gospodarstva i sam ministar Vrdoljak, koji zapravo na neki način u javnosti to predstavlja kao gotovu stvar. Jel? U jednom dijelu se to predstavlja kao stvarno gotova stvar. S druge strane, sve ove inicijative kao da lagano titraju inicijative koje se protive platformama. Kao da nemaju još toliku medijsku ili ne znam kakav drugi vjetar u leđa koji bi zapravo to digao na jednu višu potenciju. Kao da su ljudi skoro pa većim dijelom nezainteresirani. Ja evo govorim kako većim dijelom i radim u Zagrebu. Gore skoro pa da, eto, osim par udruga, ljudi uopće nisu senzibilizirani za to. Dajte malo pojasnite onda kako, na koji način ljude senzibilizirati. Ako je to istina što govorite, onda sam ja jako žalostan. Jer ja sam pres konferenciju o tome u stranci napravio prije skoro 6 mjeseci, koliko. Dakle, kad sam rekao da avantura sa naftnim platformama je nešto što nama u Dalmaciji ne treba. Dakle, nešto što je upitnik veliki, u čiji ishod nismo sigurni, potencijalna ekobomba i svaka druga bomba gdje ljudi u Dalmaciji mogu jako, jako gospodarski, ekonomski nastradati ukoliko se bilo šta dogodi. Turizam je jedna osjetljiva biljka koju treba jako paziti, maziti, uredno održavati i zalijevati ako hoćemo da da ploda. Igrat se naftnim platformama gdje će pojedinci dobiti nekakvu materijalnu korist, gdje će država, ma šta to značilo, dobiti nekakav postotak od nečega, a narodu, samim ljudima koji tu žive, neće donijeti puno dobro, odnosno nikakvo dobro. I ovo što ministar Vrdoljak govori, da će nafta pojeftiniti ako budu platforme na Jadranu, da on ima iti malo ozbiljnosti, da je on iti malo ozbiljan ministar, da je iti malo ozbiljan čovjek, onda on to ne bi mogao ne reći nego niti promisliti. Jer ako on vjeruje da neko može nasjest na tu njegovu priču, onda stvarno misli da je hrvatski narod potpuno glup. Oni to vjerovatno misle i ja mislim da on to misli. Ali ja znam da to nije. Eto, to je velika razlika između nas u oporbi i njih trenutno na vlasti. Mi u svoj narod vjerujemo, mi smo uz narod i mi želimo da narod od turizma zarađuje kao i do sada 10 milijardi eura godišnje. Jednostavan je tu tijek novca. Tu novac ulazi kroz narod. Dakle, svaka soba, svaki krevet se naplati. Narod, ljudi, Hrvati direktno dobivaju taj novac i u proračun uplate ono što im ministar financija kaže. A ostalo kod potroše nafte, opet u Hrvatskoj. Tako je. I sva dobit ostane u Hrvatskoj. Kod nafte je situacija suprotna. Dakle, naftne velike sile, novac zarađen u Hrvatskoj, ono što se i dogovore, nešto će uplatiti u proračun, dakle narodu apsolutno ne ide ništa, a sva dobit toga će završiti na nekim računima u inozemstvu gdje sjede neki ljudi oko nekih stolova kojima je Hrvatska nije niti geografski pojam na papiru, niti brojka na papiru, već nešto što mora ostvariti profit po svaku cijenu, pa i po cijenu ekološke katastrofe za ljude koji od turizma žive, kojima da nema turizma sve ove godine vjerovatno bi bio upitan njihov opstanak uopće na ovim prostorima. Bogu moramo zahvaliti za obalu, za otoke, za plaže, borove, tamarise i sve ostalo. I ne smijemo dati čovjeku da to uništi, da to upropasti. A odgovorno tvrdim i znam da je cijeli taj proces vođen vrlo netransparentno, vrlo nekorektno prema hrvatskoj javnosti.
Od prvog dana je to posađeno naopako, bez javne diskusije, bez mogućnosti. Interesantno je, recimo u Crnoj Gori je to prošlo parlamentarnu proceduru. Nakon parlamentarne procedure procent koji zapravo ostaje državi između 55 i 65%, dok je u hrvatskom slučaju nije prošlo parlamentarnu proceduru i procent je 40%. Dakle, Crnogorci imaju daleko bolji procent od nas. Italijani 70%, Norveška recimo 80%. Kako je moguće da smo toliko neozbiljni po tom pitanju? Pa nismo mi neozbiljni. Mi smo vrlo ozbiljni i mi smo vrlo ozbiljno shvatili o čemu se tu radi i pozivam hrvatski narod da ne nasjedu na tu priču. To nije dobro za nas. Za svih nas ovdje to jednostavno nije dobro. Mi u naftnom svjetskom biznisu nismo na razini promila. Šta ćemo sve izbušiti u tom Jadranu. Tu će se obogatiti jedan ili pet ljudi iz Hrvatske. I niko drugi. A u slučaju bilo kakve najmanje, ne daje Bože, katastrofe ili nečega drugoga, hrvatski Jadran je zaboravljeno more i mi ako 5 godina nemamo turizma, mi ćemo ovdje, doslovno ću reći, pokrepati od gladi, ljudi moji. Nama, mi od turizma šta direktno, šta indirektno, većina, 90% ljudi živi, Bože moj. S tim se igrati. A nemat jako gospodarstvo u onom drugom smislu, nekakve industrije, nekakva jaka druga polja gospodarstva koja mogu u slučaju kraha turizma preuzeti na sebe da hrani narod, to je potpuna avantura, to je potpuno omalovažavanje hrvatskog naroda, nebriga za hrvatski narod. Dakle, daj meni danas nešto, a cijeli hrvatski narod stavljam na kocku, šta mu Bog da, neka da. Ako se ona platforma koja je u Meksičkom zaljevu napravila šta je napravila, koji je 50 puta, 100 puta veći od Jadrana, napravila taj Darmar, je isto bila eksperimentalna platforma. Dakle, ona je... Nije tu bila platforma koja je bušila naftu, već ona koja je istraživala šta će biti, šta bi bilo kad bi bilo. Prema tome, takve platforme nas čekaju u Jadranu. Zašto ja kažem da mi naše gospodarstvo želimo bazirati na malim i srednjim poduzetnicima? Jer oni vode društveno puno odgovorniju gospodarsku politiku od velikih megasvjetskih korporacija, kojima čovjek ne znači ništa, kojima priroda ne znači ništa, kojima ekologija ništa ne predstavlja, koji gledaju isključivo materijalnu dobit i profit, kojima ništa nije sveto. Poduzetnici koji sa svojim djelatnicima rade, oni su jedna obitelj, oni posluju, oni jednostavno stvaraju i žele boljitak vlastite domovine. Je li zapravo, kako zapravo gledate na stave same vlade prema tome? Naime, interesantno je da je zapravo, čini mi se kao da je i sam premijer reterirao po tom pitanju i evo ide s prijedlogom koji opet je na tragu jednog populizma, a to je idemo onda na... Postoji mogućnost da idemo na referendum, pa da se referendumski odluči o tome jesmo li mi kao građani Hrvatske za ili protiv tih. Šta je sa Saborom? Za Boga, pa je li mi Hrvati imamo Sabor? Imamo Sabor, iznad Sabora je Bog. Dakle, ajmo raspravu dati u Sabor. Ajmo raspravu dati zašto ministar, kad je bio na tom svom road show okolo predstavljao to, nije bio u Splitu. Da, bili su u Dubrovniku, bili su u Zadru, u Šibeniku. Možda ga je bilo strah da mu dođe neko pa da ga nešto pita ovdje u Splitu. A nije mi jasno zašto nije bio u Splitu, gdje je on to bio, kad je bila javna rasprava, kad su bili okrugli stolovi, javni skupovi, prijedlozi. Evo mi, kao zajednica poduzetnika, idemo među ljude, organiziramo skupove, želimo da bi šta više informacija s terena kako bi radili na boljitku gospodarstva u Hrvatskoj. A oni rade suprotno, oni bježe od naroda, ne žele raspravu, ni u Saboru je ne žele. A kamo li šire od Sabora? To je jednostavno, apsolutno jasno da se radi o nečemu što za hrvatski narod nije prihvatljivo. Nije dobro, nije ekonomski isplativo i nije i vrlo je moralno upitno. Na ovu se zapravo temu može nadovezati i tema monetizacije autocesta, koja i dalje ostaje top tema. Ista stvar. Zaoštrena situacija do kraja. Iz Ministarstva prometa dolazi zapravo poruka kako ako ne prođe monetizacija, eto vi, hrvatske narode, to ćete morati sami platiti svog džepa. Hrvatski narod je platio što je trebao platiti, gledajte. I hrvatski narod zaslužuje vladu koja će znati upravljati resursima koji su im ponuđeni na upravljanje. A ne da
pokušava rasprodati ceste, željeznice, vode, staviti nam platforme između Bola i Jelse i takve stvari. Prema tome, to nije hrvatska vlada. To je vlada koja ne zna upravljati resursima, koja ne zna ništa, koja se ne snalazi, koja jednostavno, pogledajte koliko svi ti ljudi imaju radnog staža u životu, gdje su radili i što su radili. Neka kažu svoje reference pa da vidimo iz čega oni crpe to svoje veliko iskustvo i veliko svoje znanje što se tiče gospodarstva. Prema tome reći, ako nećete monetizaciju, eto ga vama pa ga vi platite, to je još jedna ludost iz te vlade. Takvu stvar reći, to je za svaku osudu, za svaku kritiku. Dakle, ako ministar ne zna šta će s autocestama, pa neka da ostavku. Ima ljudi koji znaju, koji će napraviti od tih autocesta zlatnu koku. Prvi osnovni pristup je u mjesecima van sezone smanji cijenu na pola, imat ćeš veću sigurnost prometa na cestama, imat ćeš manje mrtvih, imat ćeš manje stradalih, manje će osiguranje isplatiti štete, ljudi će se jeftinije voziti, bit će jeftiniji promet roba i usluga kroz Hrvatsku. Prema tome, to je prvo ono, i kad smanjiš, dobit ćeš više. U tržišnom gospodarstvu manje znači više. Dakle, što su porezne stope manje, proračun se bolje puni. Što su porezna rasterećenja veća, to poduzetnici više ulažu. Šta je cijena autoputa niža, to se više kamiona, auta, dakle uopće gospodarskih vozila i osobnih vozila po tim autoputevima vozi. Prema tome, oni apsolutno ništa ne razume. I on kaže, ako nećemo monetizaciju, dobro, nije rekao, uzet ćemo bagere pa ćemo je prekopat. E, samo još to fali da kažu i reći onda nam autoceste ne trebaju. Trebaju nam, trebamo normalno, suvislo, u maniri dobrog gospodarstva njima i upravljati, i one mogu biti, trebaju biti profitabilne, one su žila kucavica hrvatskog gospodarstva. Pelješki most treba napraviti iz bilo kojih sredstava, iz bilo koje osnove, po mogućnosti iz EU fondova, i nastaviti autocestu do Dubrovnika. To je žila kucavica hrvatskog gospodarstva od Vukovara do Dubrovnika, do Pule. Pelješki most, integrirati hrvatski teritorij u jednu cijelinu. Dobro, to nam je uvjet za Schengen, bez toga praktično ni ne možemo. Naravno, i na tome treba raditi, i to su preduvjeti. Vi ne možete napraviti nešto predivno na Visu ako trajekt do Visa ne vozi. Prema tome, infrastruktura je preduvjet. Infrastruktura ne može biti korist. Kad su, mogao bi o tome dva dana pričati, jednostavno, oni koji infrastrukturu vide kao trošak, oni ne razume apsolutno ništa. Da, od autocesta pa do mosta. Njima je to trošak. Kako Pelješki most, za Boga, može biti trošak ako se povezuje hrvatski teritorij, ako Hrvatsku državu napokon činimo jedinstvenog? Pa za to su ljudi živote dali. Dobro, u trenutku i Europska unija zapravo insistira na tome, jer to je sada i europski teritorij. Da, ova vlada je bila, što nije nikako mogla biti, naravno, 90. na vlasti, kad je počimao domovinski rat. Oni ne bi vjerovatno ni išli u rat, pustili bi da nas sadašnji lideri Srbije okupiraju, jer bi njihov neki gospodarski stručnjak izračunao da je rat preskup. Eto, to vam se svodi na to. Dakle, oni matematiku koriste u potpuno neracionalne svrhe. Infrastruktura, povezivanje državnog teritorija, elektrifikacija, plinofikacija, izrada cesta, to nije trošak, za Boga. To je podizanje standarda građana, to građani Hrvatske zaslužuju i trebaju imati, i to je žila kucavica, autoput je žila kucavica hrvatskog gospodarstva. Uz, naravno, prugu koja bi trebala biti dobra, a Bože prosti, od Splita do Zagreba nagibnim vlakom se voziti je ravno ruskom ruletu. S ovim ruskim ruletom završavamo komentar mjeseca. Ja vam se zahvaljujem i naravno do idućeg susreta na početku idućeg mjeseca, ako se što umeđu vremena ne dogodi. Lijepo vas pozdravljam i želim naravno puno uspjeha u radu i poslovanju. Hvala lijepo. Poštovani gledatelji, još jedan Mirakul je iza nas. Gledajte nas idućeg utorka. Do tada lijepo se, do gledanja, i ostanite uz program Televizije Jadran.